Trumpa s SDP-om izazvala reakcije vijećnika. Kažu, to je nedostatak političkog refleksa i iskustva. Građani i dalje polovicu komunalne naknade daju nenamjenski. Županija uputila zahtjev gradu za izmjenama UPO-a. Gruške akvatori za proširenje lučice Patala izgrada ne odgovaraju, a građani se nadaju dodatnim vezovima. Skver večeras u Gospinom polju dočekuje aktualnog prvaka Makarsko Novo vrijeme. Pobjedom Dubrovčani mogu zasjesti na prvo mjesto tablice. Poštovani gledatelji, dobar vam dan na početku vijesti. Na jučerašnjoj sjednici gradskog vijeća prihvaćena je točka o preraspodjeli sredstava komunalnih naknada i doprinosa. Gradonačelnik Mato Franković poručio je kako je riječ isključivo o tehničkoj odluci koju donose i svi ostali gradovi. Međutim, s time se ne slažu svi. Neki su čak rekli kako je odluka nezakonita. Platite komunalnu naknadu i pola iznosa ide komunalnoj namjeni, a druga polovica se koristi nenamjenski. Tako će otprilike biti sve dok vlada ne ukine tu odluku. Dubrovnik je odlukama gradskog vijeća izašao iz krize što se tiče COVID-a i što se tiče komunalne naknade i komunalnog doprinosa. Ljudi plaćaju pune iznose. Zašto nešto kad je sada izašli iz te krize, trebamo do 50% sredstva namijeniti za druge potrebe koje nisu izgradnja. U slučaju plaćanja komunalne naknade i doprinosa logično je očekivati ulaganje u komunalnu infrastrukturu od tog novca. Jer ja mislim da ne postoje trenutno veći investicijski prioriteti od ulaganja u komunalnu infrastrukturu na području grada Dubrovnika. I to je nešto što ipak na jedan način ograničava koliko ova sredstva budu išla u druge namjene. Tako da se iskreno nadam da će ova odluka što prije biti stavljena van snage, jer to će značiti da smo se mi financijski konsolidirali. Ovako nekako idemo se boriti protiv stihijske izgradnje, čemu se svi slažemo, uvodimo moratori na ulaganje u komunalnu infrastrukturu. A pitanje svih pitanja je gdje ide ta polovica. Ali mene samo zanima, da li nam možete reći u koje svrhe se točno koriste ovaj ostatak, znači komunalnog nenamjenskog, jer ako to ide na plaće ili za madmarmer, na plaće nešto, eto čisto bi voljela tu informaciju. Ovdje nam se dozvoljava, ako nam je to potrebno u nekom slučaju, raditi preraspodjelu, da ne moramo namjenski trošiti sredstva, nego da ih možemo trošiti nenamjenski. Dakle, umjesto isključivo vezano na gradnju i tako dalje, da ih mi možemo koristiti na neke druge stavke, koji nisu plaća, tako da vam odmah odgovorim i to. Ova tema bila je tako jedna od točaka sjednice gradskog vijeća na kojoj se i nije stvorila rasprava kakva bi se možda i očekivala. Mislim da je to problematično ne zbog velikog iznosa, nego zbog toga što komunalna naknada i komunalni doprinos iznose 60 milijuna kuna, znači 30 milijuna kuna može se uložiti u nekomunalne poslove. A pogotovo problematično nastaje oko toga što investitori koji uplaćuju komunalni doprinos temeljem, prva zona je 120 ili 130 kuna po kubiku, imaju pravo tražiti da im se vrati komunalni doprinos ukoliko ti novci nisu potrošeni za komunalni radove. Prema riječima gradonačelnika, to je tek tehnička odluka koja dozvoljava kretanje novca od naknade kroz razne stavke, a s druge strane, građani uplaćuju za nešto što nema nikakve veze s komunalnom infrastrukturom i gradnjom. Kako je to i običaj za prosinac, jedna od točaka bio je i proračun za sljedeću godinu. Prihvaćen je, a uspješnom Trumpom glasova za prihvaćanje amandmana i SDP je glasao za. Ivana Smilović razgovarala je s onima koji su prijedlog proračuna odbili. Prijedlog proračuna za sljedeću godinu uspješno je prošao na gradskom vijeću. Međutim, nisu svi glasali za njegovo usvajanje, a imaju i vrlo jasne razloge. Dali smo jedno vrlo, mislim, izdašno obrazloženje. Naime, posve jasno iz priloženog prijedloga proračuna da je grad u financijskim problemima i da je oslonac u financiranju svih projekata zapravo u europskim fondovima, ne u nekim vlastitim sredstvima. Čak više se ne možemo ni kreditno zaduživati s obzirom da smo probili zakonski limit. Takav proračun je nama neprihvatljiv. Zato što nije realno prikazano. Nisu prikazana dugovanja grada Dubrovnika koji iznose 500 milijuna kuna. Daleko smo najzaduženiji grad u Hrvatskoj. Svaki građanin grada
Dubrovnik je dužan 12.000 kuna i jedna četvoročlana familija 50.000 kuna. Fer je bilo prikazati o čemu se radi. Brojke, kašelj i siromaštvo ne možete sakriti. Nije zapravo riječ o tome čega u proračunu ima, već što nedostaje. Toga u njemu nema onih obećavanih kapitalnih projekata poput, ne znam, azila za životinje, doma umirovljenika, boćarske dvorane i ovi drugi kapitalni projekti koji su praktički provučeni kroz proračun, nemaju jasne izvore financiranja, nego ovisimo o tome kad će se otvoriti neki potencijalni evropski izvori i hoćemo li uspjeti povući sredstva iz njih. U proračunu nema čega nema, što kaže narod. Znači, nema niti jedno mjesto za garažu, izgubili smo 400 parkirnih mjesta, 200 u Radeljeviću, 200 Karingtonki gubimo. Nema niti jednog novog stana. Jedan smo stan dodijelili liječnicima, a znamo koliko ih fali u hitnoj pomoći, bolnici i nigdje drugo. Za novi dom umirovljenike imamo samo za plaće, a nemamo za subvencije penzionerima. Ko će plaćati 10.000 kuna ležaj, što znači sobu 20.000 kuna? To ne može niko plaći u gradu, ni za to nemamo novaca. Znači, nema sportske dvorane, nema stadiona u Lapadu, nema azila za životinje, nema silnih mogućih obećanja. Jedino što imamo, imamo za plaće i za ratu kredita. Kako ćete glasati za takav proračun? A evo kako. Dogovorite se javno s gradonačelnikom da ćete glasati za proračun ukoliko prihvati sve vaše amandmane. Barem je tako odigrao SDP. Pa dobro, dosta neobično, djelovalo je nekako malo onako i smiješno i malo su vijećnici SDP-a ispali u svemu tome naivni, sa tih nekih par amandmana su nasjeli na prijedlog gradonačelnika, prihvatili su proračun. Ja mislim da je to onako više nekako nedostatak političkog refleksa i iskustva. Pa mislim da je to bio jedan politički izazov na koji gospođa Bonačić Obradović nije mogla drugačije odgovoriti. Jer gospodin Franković naravno daje nešto čega nema. Znači, to je još jedno lažno obećanje jer jednostavno toga nema. Mora skinuti svoje stavke, staviti druge, znači to se neće napraviti. Ali kako ćete ako neko kaže usvojit ću sve vaše amandmane sa parama kojim nema, hoće li to dati? Pa naravno da je ona korektno rekla da, glasit ću za to, a jednako će život pokazati da od toga dogodne neće biti ništa. Ne možemo predviđati hoće li se to dogoditi ili neće. Ali isto smo planirali pitati gradonačelnika kako planira ukomponirati čak 6 amandmana SDP-a u proračun. Međutim, u gradu Dubrovniku nam danas nisu uspjeli dogovoriti izjavu. A o jučerašnjoj sjednici Gradskog vijeća grada Dubrovnika u emisiji Na dnevnoj bazi odmah nakon vijesti razgovaramo sa vijećnicima Đurom Caporom i Krešimirom Markovićem. Proračun za 2023. se temelji u stvari na proračunu iz ove godine. U kolikoj mjeri je proračun ove godine realan i izvršen, u toj mjeri se onda planira povećanje proračuna za sljedeću godinu. Nama je svima, kao vijećnicima, kao opoziciji, zapeo za uho podatak da je realizacija proračuna tek na 400 milijuna kuna. A iznos koji se predviđao do kraja godine ostvariti kroz proračun za 2022. je bio iznos od 613 milijuna kuna. Znači, očito značajan iznos nedostaje. Grad Dubrovnik je, on je to jučer rekao, grad Dubrovnik je grad protokola. I naravno da grad mora osigurati sredstva za sve to. Mislim da je rekao neki dan da je u to uključen, da su uključeni troškovi za Svetog Vlaha i još nešto, koji su sigurno veliki troškovi. Koliko treba grad izdvojiti za tu stavku? Mislim da to gradonačelnik zna, a i ako ne zna, odgovoran je i za one novce koje je izdvojio za tu stavku, a i one s kojima raspolaže, koji će uložiti u to. Oko 300 vezova građani bi trebali kroz godinu dana dočekati na bataliju u Mokošici. Od nadležnih još nemamo odgovore u kojoj su fazi projekti i hoće li se realizirati u najavljenom roku. No građani se itekako dobro sjećaju političkih obećanja. Bruna Papić. Nabatali 100, u Mokošici 200 novih vezova. Plan je to, ali i obećanje za koje se građani nadaju kako će se uskoro ispuniti. Trenutno na području grada Dubrovnika 867 je potpisanih ugovora o korištenju veza, a još toliko ih čeka. Lučica Solitudo, nešto se radilo i za Mokošicu. S nekim projektima sam upoznat, sa nekim nisam, ali današnja situacija je da se sada čeka od grada kako bi se proširilo i izmijenio GUP i unutar
sve ostalo što bi trebalo dovesti do toga da bi se krenulo u realizaciju tih projekata. Isti odgovor stiže iz županije. Županijska lučka uprava Dubrovnik je izradila idejno rješenje proširenja komunalne lučice Batala te uputila zahtjev gradu Dubrovniku za izmjenama i dopunama UPU Gruški akvatori kako bi se izmijenio prostorni plan te kako bi se mogla ishodovati dokumentacija za građenje. Još prije nekoliko dana pisali smo gradu Dubrovniku i pitali dokle su došli, međutim odgovora još nema. I sam gradonačelnik prošle godine je obećao nove vezove. Dakle, Lapacku obalu paralelno ćemo raditi jedno i drugo, dakle rok je preostalih 30 mjeseci. Isto tako i ova komunalna lučica u Mokošici, obzirom na već izrađenu idejnu dokumentaciju, treba samo raditi glavni projekt, ishodovati lokacijsku dozvolu, jer ne treba građevinska dozvola za taj projekt. I onda možemo reći da u idućoj godini možemo krenuti raditi i te vezove. Dakle, to je nešto više od 300 komunalnih vezova za naše sugrađane u nadolazećih 30 mjeseci. Građani su se taj isti dan uspjeli i dogovoriti s nadležnima. Evo, zasad smo imali jako dobru komunikaciju što se tiče svega što smo izdogovarali sa vladajućima za vrijeme predizborne kampanje. A za vrijeme predizborne kampanje Franković je najavio kako bi sad već za godinu dana od danas mogli imati 300 novih vezova. Hoće li grad uspjeti realizirati obećano i u međuvremenu izmijeniti prostorni plan kako bi se ishodovala potrebna dokumentacija? Odgovor još nismo dobili. Od 1. prosinca u svim bankama, FINI i pošti građani mogu kupiti početni paketić sa eurokovanicama. Koliko je od jučer prodano paketića, zna Mija Josipović. Dan službene zamjene valuta iz kune u euro sve je bliže. Građani imaju priliku već sada početi s kupnjom kovanica u eurima. Jučer sam kupila u Zagrebačkoj banci. Eto, jednu vrećicu. Dosta mi je, sama živim. Nisam još bila, ali do 1. namjerovam. Od rujna se cijene iskazuju dvojno i u kunama i u eurima, pa vijest kako građani od sada mogu kupiti paket eurokovanica nije iznenađujuća. Iz Hrvatske pošte obavijestili su koliko se u prva dva dana prodalo paketića. Na našem području Dubrovačko-neretvanske županije prodano je nekih 816 paketića, euro paketića, paketi za fizičke osobe. U većini, mislim, oni se prodavaju trenutno. Vrijednost im je 13,28 eura i prodaju se bez naknade u iznosu od 100 kuna. Da je zadovoljavajuće, na nje interes je velik, nema nekih velikih gužvi, ali onako krenulo je, mislim, poprilično dobro. U Hrvatskoj, na području cijele Hrvatske, je prodano nekih 50.000 paketića. Eurokovanice s hrvatskim motivima građani će moći koristiti od 1. siječnja. Pa mislim, meni neće biti toliko teško jer sam već bila u situaciji da sam koristila eure, ali mislim da će se starijima definitivno bi malo teže. Ali mislim da ćemo se snaći, naviknut ćemo se vremena. A mora li vas sitniša, neće ga biti odmah, ono, rekli su tako na televiziji da će proći 5-6 dana, 10 dok to se ovi bankomati napune i tako. A znate što, pa eto, morali smo i mi konačno kad smo u Europskoj uniji taj novac prihvatili. Iako će se eurokovanice koristiti s prvim danom 2023. do sredine mjeseca građani će moći plaćati i u kunama i u eurima, ali će se novac vraćati isključivo u eurima. Prema podacima sustava za prijavu i odjavu turista i vizitor, u Dubrovniku je u studenom ostvareno 26.445 dolazaka i 61.053 noćenja, odnosno 185% više u dolascima te 110% više u noćenjima u odnosu na studeni prošle godine. Tijekom studenog, strani turisti ostvarili su 20.936 dolazaka i 49.575 noćenja, dok su domaći turisti ostvarili 5.509 dolazaka i 11.478 noćenja. U odnosu na rekordnu 2019. godinu, u studenom je ostvareno 73% turističkog prometa u noćenjima te 57% u dolascima. Najviše gostiju koji su u Dubrovniku boravili tijekom studenog bilo je iz Hrvatske, Njemačke, SAD-a, Koreje, Bosne i Hercegovine, Ujedinjenog Kraljevstva, Albanije, Francuske, Slovenije i Kanade.
U posljednja 24 sata zabilježena su 272 nova slučaja zaraze koronavirusom, pa je broj aktivnih slučajeva u zemlji danas 2062. Među njima je 440 pacijenata na bolničkom liječenju, od toga je na respiratoru 13 pacijenata, preminule su 4 osobe. U samoizolaciji su trenutno 1404 osobe. Predavanje na temu asertivnost, kako se zauzeti za sebe na društveno prihvatljiv način, održano je povodom Međunarodnog dana osoba s invaliditetom koji se obilježava u subotu. Bili smo na predavanju, ali provjerili kakav je život osoba s invaliditetom u gradu. Međunarodni dan osoba s invaliditetom obilježava se svake godine 3. prosinca kako bi se postigla jednakost u ostvarivanju ljudskih prava i sudjelovanju osoba s invaliditetom u društvu, ili barem kako bi se raspravljalo o problemima koje osobe s invaliditetom muče. Tako se ovaj tjedan i u gradu ovaj dan posebno obilježio. Zato što mi svake godine, već tradicionalno je postalo, obilježavamo ovaj dan zajedno sa udrugama. Baš zato što mi puno preko godine surađujemo sa udrugama, one se javljaju na naš natječaj za programe udruga u zdravstvu, socijalnoj skrbi i osoba s invaliditetom. Surađujemo s njima u provedbi tih programa i onda se želimo okupiti se s njima kako bismo obilježili taj dan i eventualno porazgovarali o eventualnim barijerama koji stoje pred njima svakodnevnom nekakvom suočavanju s potrebama koje trebaju obaviti. Ovaj put bila riječ o predavanju na temu asertivnost, kako se zauzeti za sebe na društveno prihvatljiv način. Riječ je o ne tako poznatom problemu koji muči brojne osobe s invaliditetom. Pa evo, danas smo nekako za temu izabrali asertivnost kao oblik komunikacije koji je najprikladniji da bi osoba izrazila svoje potrebe, želje, svoje razmišljanja i stajališta. Mislim da je to nekako dosta bitno za sve nas, a posebno za osobe s invaliditetom koji možda moraju puno više truda uložiti da bi ostvarili svoja prava. U svakom slučaju, istraživanja su pokazala da osobe koje imaju neku razinu poteškoća ili invaliditet su puno manjoj mjeri asertivni nego što su to osobe bez poteškoća. Zato je možda još važnije s njima raditi na ostvarivanju takvih vještina, usvajanju i razvijanju istih. No koliko god se o tim problemima razgovaralo, oni izgledaju drugačije iz perspektive osoba s invaliditetom. Mislim, ja po svojoj osobnosti sam inače otvoren, tako neke situacije me nisu puno ograničavale u ničemu i dosta sam često pričao oko s ljudima koji su također u kolicima, ne baš iz Dubrovnika, ali tako, iz Hrvatske, ali ne znam što bih vam rekao što se tiče tih nekih institucija, baš kao za to, ne znam da imam se neki problem kome bi se direktno obratio, nego ovako između ljudi koji su svakodnevno u tim situacijama, više ću saznati od tako nekoga nego od neke institucije koja je baš za to namijenjena. Ove osobe često muče svakodnevni praktični problemi koje bi trebalo biti jednostavno riješiti. Pa mislim da su neke sve stvarno trebale odavno promijeniti, a i da nisu, ne znam, nijakako komplicirane za sada, trenutno ih popraviti. To su najbanalnija stvar, parking. Čak i što se tiče količine invalidskih mjesta, odnosno mjesta za osobe s invaliditetom, ima ih, rekao bi, poprilično dovoljno, ali znate, kad se parkirate s autom, nema onaj dio gdje stavite kolice. I to je na problem. Pogotovo jedna bolnica dubrovačka ima osigurano ne znam nijakoliko mjesta za invalide i sve su normalne širine. I ja kad dođem, kad parkiram na to mjesto, neko parkira kraj mene, šta ću, mogu plakati. Kada se uzme u obzir da mnogi nezakonito koriste parkirna mjesta za osobe s invaliditetom, problem postaje ozbiljan. Tako jednostavno spominjanje ovih problema na određene dane u godini neće biti dovoljno dok se sve građane jednako ne sasluša, te im se svakodnevno ne pokuša pomoći. A udruga Poseban prijatelj uz dan osoba s invaliditetom organizirala je okrugli stol pod nazivom Autizam jučer, danas, sutra. Udruga Poseban prijatelj i ove godine organizator je događanja u ime grada Dubrovnika povodom dana osoba s invaliditetom. Ovaj put riječ je o okruglom stolu Autizam jučer, danas, sutra. Dakle, udruga Poseban prijatelj ovu godinu slavi 10 godina svog postojanja i rada. Želja nam je bila napraviti jedan okrugli stol sa uvijek važnom temom, a to je tema autizma.
Doveli smo profesorice koje su inače stručnjakinje u svom poslu što se tiče vrtića i škola. Vrlo nam je zaista važno da se ovako nešto nastavi i naravno da želimo i dalje surađivati s edukacijsko-rehabilitacijskim fakultetom. Bilo je riječ o iskustvima rada s poremećajima iz autističnog spektra u Poliklinici za zaštitu mentalnog zdravlja djece i mladih Opće bolnice Dubrovnik, o djeci s teškoćama u razvoju s posebnim osvrtom na autizam. Pitanja probira, pitanja dijagnostike, pitanja različitih intervencija, dostupnosti informacija za roditelje, upisa u vrtiće, boravka u vrtiću, programa adekvatnih škola. Ja mislim da ta pitanja moraju biti važna svima i mislim da je prilika ili prigoda u kojoj se čovjek pozove na tako nešto dobra da tu problematiku promoviramo, da činimo neki konsenzus i da se okupimo zaista svi akteri, da se tome da prava važnost, da se potvrdi važnost toga, jer doista, i mislim da je gospođa Lazarević rekla iz udruge Poseban prijatelj nekoliko puta, svaka ta kuna, ali ja kažem svaka minuta znanja, vremena, uložena u dijete, će nam se vratiti. Kako doznajemo, u zadnjih 10 godina situacija se popravila. Ono što nam je veliki uspjeh ili što nam je blagodat je nevladin sektor. Jesu zainteresirane skupine roditelja koje su svojim projektima, svojim znanjima, svojim vezama i kontaktima uspjeli postići da budu glas u svojim sredinama, tako da oni su na neki način kompenzirali nedostatke organiziranih ili formalnih sustava. Sada je važan nastavak dobre suradnje svih aktera od lokalnih do formalnih struktura kako bi sustav napokon bio dovoljno učinkovit kada roditeljima kod ovakvih problema i pitanja treba pomoć. Vatreni su u osmini finala gdje ih očekuje reprezentacija Japana. Kako se u gradu slavilo i kakva su očekivanja za sljedeću utakmicu donosi Mija Josipović. Nakon jučerašnje utakmice s Belgijom, Hrvatska se plasirala u osminu finala. Za Vatrene se navijalo diljem grada. Odlično, pogotovo Joško Gvardiol, svaka mu čast. Odličan branić, odlična utakmica. U početku smo imali puno šansi, ali generalno odlično, svaka mu čast. Najbitnije je da smo prošli neke Belgije, ispala, to je najbitnije. Drugi u grupi, to je odlično. A bitno da smo prošli. Da, to je bitno. Zadovoljna smo. Pa rekao bi da su bili srčani, da su dali sve od sebe i da je ova trenutna utakmica bila infarktna. Da nam VAR nije ništa dobro doveo, ali da, na kraju trud će pokazati da li ćemo biti dovoljno dobri da prođemo i nadam se da će trud biti dovoljan da prođemo skupinu. Protivnik Vatrenima u osmini finala je Japan nakon što je porazio Španjolsku rezultatom 2-1, a u skupini je svladao i Njemce. Građani za sada imaju velika očekivanja za nadolazeću utakmicu. Mislim da ćemo pobijediti, mi smo bolja ekipa i tako. Ja mislim da je 100% naša pobjeda. Dokle mislite da će dogura Hrvatska? Na prvo mjesto, zna se. teško ćemo, ne znam. Mislim, ekipa su dobra, teško. Biće teško, jako. Jednako se mi malo ne dignemo, pa ne krenemo, malo boje igrati, inače. Ako ovako nastavimo, lila je bi. Prva loše, onda druga je bila dobra, onda sa ovo epe. Mogli smo proći, a mogli smo i ne proći, bilo je lila. Ali, sad, treba ima neka i sreće, ne? Nije sve ni znanje, nego nekad moraš imati malo sreće. Već u ponedjeljak u 16 sati Hrvatska i Japan borit će se za plasman u četvrtfinale. Nakon nogometnih vrijeme i za malo nogometnih uzbuđenja, Skver od 20 sati u Gospinom polju dočekuje aktualnog prvaka Makarsko Novo vrijeme u sklopu 7. kola Super Sport malo nogometne lige. Rafael Brkiđija. Ako neki derbi pruža sve čari futsala, onda je to onaj između Skvera i Makarskog Novog vremena, a pogotovo večerašnji koji bi mogao odgovoriti na brojna pitanja.
Makarani su nakon odigranih 6 susreta prvi na tablici s 14 bodova, a samo 3 manje ima upravo Skver. Igra se za, jeli, za prvo mjesto, mi možemo s pobjedom njih preskočiti i biti prvi, oni se spustili jedno mjesto ispod. Mislim da nam je to neki cilj, jer već sam ponovio i sad na radiju prije, Skver ove godine doma treba svakoga teži dobiti i želi dobiti. Ja vjerujem da će veliki broj utakmica tako se i biti. Nadam se da se neće dogoditi nešto danas da do toga ne dođe. Mislim da smo mi stvarno dobro pripremljeni, ne bojimo se nikoga, pogotovo kući, i nadamo se da bodovi ostaju kod nas. Osim što je novo vrijeme aktualni prvak Hrvatske, Makarani ove sezone igraju u elitnoj rundi Lige prvaka. Oni su prvaci Hrvatske, stvarno iskusna ekipa, kvalitetna ekipa, ali imamo plan, dobro su se pripremili, znamo odakle prijeti najveća opasnost. Mislim da ćemo na kraju više mi doći do izražaja naši igrači nego njihovi, a samim time da će rezultat biti pozitivan. Mislim, sigurno njima nije lako, igrali su u 4 dana tri europske utakmice, sigurno to ostavlja traga, ali dobro, imamo i mi nekih možda sitnih kroz tjedan ozljedica, na kraju se to sve iz, što se kaže, izlevela i dovede do neke situacije da na kraju ko bude bolji na terenu će pobijediti. Ja vjerujem da ćemo to biti mi. Nakon ovog susreta Dubrovčani u utorak u Puli igraju osminu finala kupa, pa nakon toga gostuju kod Olmisuma. I više nego dovoljno razloga za pružanje podrške crveno-plavima večeras. Sigurno da je lakše igrati kad te gura cijela dvorana. Evo, ovom prilikom ih pozivam u što većem broju, nadam se da će biti puna dvorana i da će nas nositi do pobjede. Kišno je vrijeme, ne, jedino se može stati doma ili doći u dvoranu, vjerujem i pozivam sve navijače. Svakako će nam biti još jedna veća snaga i uz njih ćemo sigurno doći lakše do pobjede. Susret je na rasporedu večeras od 20 sati u Gospinom polju. Europska središnja banka zbog podizanja kamatnih stopa odlazi u gubitak, više u poslovnim vijestima. Središnja banka Eurozone upozorila je na negativnu stranu svoje borbe s inflacijom. Europskoj središnjoj banci od glavu se obija podizanje kamatnih stopa na koje se odlučila kako bi suzbila rastuću inflaciju u Eurozoni. Monetarna vlast Eurozone objavila je kako će pretrpjeti financijske gubitke zbog bilance nakrcane imovinom, koju je prikupljala tijekom desetljeća dugog razdoblja monetarnih poticaja. Zbog povišenih kamatnih stopa, Središnja banka će morati komercijalnim bankama isplatiti znatno više iznose na približno 5 bilijuna eura vrijednu imovinu, stvorenu masivnim otkupom obveznica i plasiranjem jeftinih kredita. Ti poticaji, kreirani tijekom godina kada je stopa inflacije bila vrlo niska, manja od 2%, sada će vjerojatno Središnju banku kao i dio dioničara poput središnjih banaka Njemačke, Nizozemske i Belgije gurnuti u crveno. Vrijeme za vremensku prognozu koja kaže vrijeme za vikend nestabilno, sutra su mogući obilni pljuskovi s grmljavinom. Do kraja dana oblačno, mjestimice s oborinom. Vjetar će popodne okrenuti na istočnjak i jugo. Najniža dnevna temperatura zraka do 11, a najviša do 16 stupnjeva Celzijevih. Lapad Gorica 12, Gružmo Košica 11, Župa Dubrovačka i Cavtat 14, Gruda 9 stupnjeva Celzijevih. Korčula Trsteno 11, Mljetston 10, Lastovo 13, Ploče 8, te Metković 9 stupnjeva Celzijevih. Sutra većinom oblačno uz obilnu kišu, uz mogućnost izraženih pljuskova s grmljavinom. Biće vjetrovito uz umjereno i jako jugo, mjestimice s olujnim udarima. Jutarnja temperatura zraka od 7 do 12, a najviša dnevna od 12 do 16 stupnjeva Celzijevih. Okretanje bure na jugo tijekom dana predstavljat će stres za bolesnike, ali za manje osjetljive ljude trebat će se naglo prilagođavati na nove nepovoljne biometeorološke uvjete, pri čemu je moguća razdražljivost, nesanica i glavobolja. Dragi gledatelji, toliko u vijestima Libertas televizije. Vi svakako i dalje ostanite uz naš program. Odmah nakon vijesti slijedi emisija Na dnevnoj bazi. Hvala na pozornosti. Lijep pozdrav i doviđenje.